Dok radnici Kosmosa traže plate iz 2013. godine, u Brčkom su na ulicu izašli radnici kojima su radničke knjižice uručene još daleke 1992. godine. Od tada nisu uspjeli da nađu posao. Radnici koji su 1992. godine ostali bez posla danas su izašli na ulice Brčkog. Kažu nemaju od čega da žive, niti mogu da se zaposle, niti imaju uslove za penzionisanje. 2 godine čekaju da im vlada isplati 270.000 maraka obećane jednokratne novčane pomoći. Muči ih i to što vlada za sve njih nije obezbijedila novac u ovogodišnjem budžetu, dok ga je ranije dijelila, kako tvrde, radnicima koji na to nisu imali prava. Ne može biti čovjek nezaposlen ako radi u inostranstvu. Ne može biti čovjek nezaposlen ako se nalazi u penziji. Ne može biti čovjek koji radi na crno. Niko nije htio da preduzme od tužilaštva da uradi ono što smo mi tražili, nego su oni radili što njima odgovara. Radnik sam bila 20 godina, od početka rata ostala sam bez posla i živim bez ništa, bez ikakvog primanja. Nikad ništa nisam dobila od ovog Brčkog distrikta. Mi tražimo povrat koji su ostali dužni 274.000 maraka i tražimo da nas ubaci u budžet za ovu godinu. Mirno su prošetali centrom grada, a u 11 časova 3 predstavnika radnika trebalo je da razgovara sa gradonačelnikom o navedenim problemima, ali u tome nisu uspjeli. Gradonačelnik i njegov zamjenik u to vrijeme bili su na poslovnim sastancima u zgradi vlade, o čemu radnike, kako tvrde, niko nije informisao. Nakon što su se razišli i nekoliko minuta kasnije ispred vijećnice, pojavio se prvo zamjenik gradonačelnika Esed Kadrić, a zatim i gradonačelnik Anto Domić. Radnicima je zakazao sastanak za sutra. Zakon po kojem bi mi njima trebali pomoći nije u rukama Brčkog distrikta. To su zakon o mirovinskom sustavu ili penzionom osiguranju dvaju entiteta koji to tako propisuju. I prije nekoliko godina se išlo kroz socijalni program gdje se kroz jednokratne pomoći ljudima nešto pomagalo, ali to nije sustavno rješenje. Mi ćemo vidjeti sad što smo do sada uradili, kako smo do sada radili i vidjet ćemo šta ćemo i možemo li pomoći za ubuduće. Obespravljeni radnici su obećali da od svojih zahtjeva neće odustati. Uvjeravaju da ako im vlasti distrikta ne pomognu, ponovo će da protestuju, jer kako kažu, njih 1100 živi na granici siromaštva nakon što su 1992. godine ostali bez posla.